Bilo je 5 mečeva i svih 5 sam dobila. U finalu sam igrala protiv Tore Vidan iz Zagreba. Prvi set sam izgubila 7-6, drugi set dobila 6-2 i treći 6-0. Pa prvo mjesto sam očekivala jer ja sam najbolja među tim curicama, ali uvijek postoji mala nedoumica hoću li uspjeti ili ne, ali evo. Sada nastavljam trenirati, trudit ću se i svaki dan trening po 2 sata.